Dragi učenici drugog razreda, dobar vam dan. Lijepo vas pozdravljam na početku video lekcije iz geografije. Moje ime Marina Gatar. Danas ćemo govoriti o gospodarstvu. Na kraju ove video lekcije moći ćete selektirati djelatnosti prema sektorima, razlikovati gospodarstvo od ekonomije, objasniti gospodarski ciklus. Isto tako, moći ćete objasniti osnovna obilježja gospodarstva. I to s obzirom na prostorni obuhvat, stupanj dosegnutog razvoja i s obzirom na strukturu. Moći ćete i odrediti stupanj gospodarskog razvoja s obzirom na različite kriterije. U dosadašnjoj nastavi geografije susreli ste se s pojmom sektori djelatnosti. Sada ćemo ga malo ponoviti. U prvom ovome zadatku potrebno je navedena zanimanja ljudi razvrstati prema sektorima djelatnosti. Sjećate se da postoje primarne, sekundarne, tercijarne i kvartarne djelatnosti. Potrebno je sljedeća zanimanja razvrstati u odgovarajući sektor. Primarni sektor djelatnosti odnosi se na one osnovne djelatnosti koje su bile neophodne za razvoj prvih ljudi, odnosno to su one djelatnosti koje su iskorištavale prirodna bogatstva prostora. To su djelatnosti kao što su poljoprivreda, lov, ribolov i šumarstvo. U našem zadatku zanimanja primarnog sektora su ratar, šumar, stočar i ribar. Sekundarni sektor obuhvaća djelatnosti koje su vezane uz preradu sirovina ili proizvodnju raznovrsnih proizvoda. U našem zadatku zanimanja sekundarnog sektora su postolar, industrijski radnik, rudar. Za razliku od prva dva sektora djelatnosti, tercijarni i kvartarni sektor ne proizvode nikakve proizvode, već su to djelatnosti koje pružaju usluge. Među njima postoji razlika koja se odnosi na financiranje. Djelatnosti tercijarnog sektora financiraju se same, a djelatnosti kvartarnog sektora financirane su iz državnog proračuna. U našem slučaju, u našem zadatku, zanimanja tercijarnog sektora su kozmetičarka, vozač autobusa, bankar, trgovac. Djelatnosti kvartarnog sektora su učitelj, liječnik, kustos. Uobičajeno je da za djelatnosti kvartarnog sektora je potrebna viša razina obrazovanja nego za djelatnosti tercijarnog sektora. Zanima me kako biste odgovorili na sljedeće pitanje. Kojem sektoru pripadaju računalni programeri? U današnje vrijeme razvoja informatike i sveopće digitalizacije, ovo zanimanje postaje sve traženije. Upravo zbog razvoja ove i sličnih djelatnosti razvija se još jedan sektor djelatnosti, to je takozvani peti ili kvintalni sektor, a on obuhvaća sve djelatnosti koje su vezane uz digitalno društvo. U javnom govoru često imamo priliku čuti da se pojmovi gospodarstvo i ekonomija poistovjećuju. Međutim, među njima postoji određena razlika. Kad govorimo o gospodarstvu, onda mislimo na djelatnosti koje se odnose na proizvodnju različitih dobara, pružanje usluga i na njihovu razmjenu. Kada koristimo pojam ekonomije, onda mislimo na znanost o gospodarstvu. I to iz više aspekata. Znači, uz pomoć znanstvenih dostignuća pokušavaju se određene gospodarske pojave objasniti. Što se tiče povezanosti geografije i gospodarstva, ona naravno postoji, prvenstveno onoj prostornoj razini. Postoji jedan dio, jedna grana geografije koju zanima i koja proučava prostorne sustave proizvodnje, potrošnje i razmjene dobara i usluga. Odnosno, proučava prostorni raspored gospodarskih objekata i subjekata i utjecaj na transformaciju prostora. Kada govorimo o razvoju gospodarstva, treba znati da je pokretač tog razvoja potreba za određenim dobrima i uslugama. Tu velik utjecaj imaju inovacije, novi materijali, novi proizvodi, novi načini proizvodnje.
Isto tako, uvijek je cilj uz što manje uloženih sredstava ostvariti što je veću moguću dobit. Tako je bilo od onih najranijih oblika, pojavnih oblika gospodarstva do danas. A uvijek je pokretač novac. Kada govorimo o razlikama gospodarstva s obzirom na prostorni obuhvat, možemo razlikovati nekoliko razina. Najniža je lokalno gospodarstvo. To je obično na razini naselja. Više lokalnih gospodarstava čine regionalno gospodarstvo. To je gospodarstvo koje ima određene prepoznatljive razvijene gospodarske grane s obzirom na geografske specifičnosti prostora, možda neke određene sirovine. Isto tako, više regionalnih gospodarstava čini nacionalno gospodarstvo. Danas se još razlikuje jedna razina, a to je supranacionalno gospodarstvo. Države, odnosno gospodarstva na nacionalnoj razini, međusobno se povezuju kroz različite organizacije, integracije ili kontinentalno. I najviša razina gospodarskih sustava bilo bi globalno gospodarstvo. S time da treba naglasiti da se u zadnje vrijeme koristi taj fragmentarni pristup, odnosno kada se navode najrazvijenija područja svijeta, rijetko kada se navode cijele države, već se izdvajaju određene regije. Budući da te regije imaju viši stupanj gospodarskog razvoja nego što ima cijela država kao jedna cjelina. Stupanj gospodarske razvijenosti može se odrediti prema nekoliko kriterija. Najčešće koristimo bruto domaći proizvod ili BDP. To je podatak koji nam govori kolika je ukupna zarada države od proizvedenih dobara i pruženih usluga u jednoj godini. Taj podatak je dobar ukoliko želimo vidjeti veličinu gospodarstva. Međutim, nije najpovoljniji za usporedbu država jer nije vidljiv broj stanovnika u tom podatku. Tako se, na primjer, može dogoditi da država s velikim brojem stanovnika, a niskog stupnja gospodarske razvijenosti, ostvaruje velik dohodak, za razliku od države koja se nalazi na puno višem stupnju gospodarske razvijenosti, a koja nema toliko puno stanovnika. Takva država neće moći ostvariti velik dohodak. Da bi se zaista vidjele te stvarne razlike među državama, puno je bolje koristiti bruto domaći proizvod po stanovniku, odnosno BDP per capita. Taj podatak dobijemo ako se podijeli ukupan bruto domaći proizvod sa brojem stanovnika određene države. Jedan od sljedećih pokazatelja gospodarske razvijenosti je i bruto domaći proizvod po paritetu kupovne moći. Odnosno, tu se uzima u obzir načelo pravila jednake cijene. To jest da se roba u svim državama kupuje i prodaje po istoj cijeni. Osim ovih, postoje još neki pokazatelji gospodarske razvijenosti, kao što je recimo udio zaposlenih po sektorima djelatnosti ili udio sektora djelatnosti u ukupnom BDP-u. Isto tako, recimo, mortalitet dojenčadi, očekivano trajanje života ili neki drugi. U sljedećoj aktivnosti za vas imamo ovdje jednu tablicu. U lijevom stupcu nalazi se bruto domaći proizvod za nekoliko država po paritetu kupovne moći i sa desne strane vidimo bruto domaći proizvod po stanovniku. Vaš zadatak je sljedeći: proučiti ove podatke i usporediti države prema sljedećim kriterijima. To su površina i broj stanovnika. Prilikom rješavanja ovog zadatka slobodno možete video zaustaviti. Uzmite dovoljno vremena koliko vam je potrebno da biste riješili zadatak i nakon toga video ponovno možete pokrenuti na ovome mjestu na kojem ste stali. Pitanja na koja morate odgovoriti su sljedeća. Koju od navedenih država odlikuje velika površina, velik broj stanovnika i gospodarska razvijenost? Koje dvije države svoj visoki rang mogu zahvaliti veličini?
i površine i broj stanovnika. I treći zadatak, izdvojite prema ovim navedenim državama tri najrazvijenija dijela svijeta. Kada uspješno riješite ovaj zadatak, onda ćete sigurno doći do sljedećih odgovora. Na prvo pitanje, koju od navedenih država odlikuje velika površina, velik broj stanovnika i gospodarska razvijenost, vjerujem da ste došli do odgovora da se radi o Sjedinjenim Američkim Državama. Koje dvije države svoj visoki rang mogu zahvaliti veličini? To su naravno Kina i Indija, budući da obje imaju preko 1.300.000.000 stanovnika. I treći zadatak, ako ste malo proučili koje se države spominju u ovoj tablici, možemo izdvojiti tri najrazvijenija dijela svijeta, to su Europa, Angloamerika i Monsunska Azija. Kada govorimo o strukturi gospodarstva, razlikujemo tržišna i autarkična gospodarstva. Kod tržišnog gospodarstva tržište je to koje ga pokreće. Isto tako, to su otvorena gospodarstva i gospodarstva u kojima je proizvodnja namijenjena izvozu. Za razliku od autarkičnih, koja su zatvorena i orijentirana isključivo na vlastite resurse, bilo da se radi o prirodnim sirovinama ili ljudskom potencijalu. Važno je spomenuti da je tu proizvodnja namijenjena vlastitim potrebama, trgovina i suradnja sa ostalim državama je vrlo slaba. I zbog toga ovaj tip gospodarstva odgovara gospodarski najslabije razvijenim državama svijeta. Na ovome slajdu imate nekoliko pitanja koja možete prepisati u bilježnicu i nakon toga odgovoriti na njih. Rješavanjem ovih zadataka ponovit ćete i provjerit ćete što smo danas naučili. U sljedećem zadatku imamo tri strukturna kruga. Potrebno je svakome pridružiti ime države, imamo ponuđene SAD, Kina i Burundi, i stupanj gospodarskog razvoja. Radi li se o razvijenoj zemlji, zemlji u razvoju ili nerazvijenoj zemlji. Video možete zaustaviti i nakon toga, kada riješite zadatak, možete ga ponovno pokrenuti. Ako ste zadatak riješili, sigurno ste došli do sljedećih odgovora. Prvi strukturni krug, budući da se radi o dominaciji tercijarnog sektora, odgovara Sjedinjenim Američkim Državama i radi se o razvijenoj zemlji. Drugi strukturni krug, budući da je dominacija primarnog sektora, onda je to nerazvijena zemlja, u našem slučaju je to Burundi. I treći strukturni krug, budući da vidimo kakav je omjer tercijarnog i primarnog sektora, radi se o zemlji u razvoju, odnosno u našem slučaju Kini. I posljednji zadatak danas, potrebno je usporediti podatke u ove dvije tablice i odgovoriti na sljedeća pitanja. Video opet možete zaustaviti i kada riješite zadatak, ponovno ga pokrenite. Kada ste riješili zadatke, sigurno ste došli do ovih odgovora. Što znači dominacija tercijarnog sektora u obje zemlje? Ta dominacija tercijarnog sektora govori nam da se radi o razvijenim državama tercijarnog društva, iako postoje razlike između Hrvatske i Švicarske u korist Švicarske. Što iz podataka o sekundarnom sektoru možete zaključiti o uspješnosti industrije navedenih zemalja? Budući da obje države ostvaruju gotovo podjednak udio u BDP-u, a da se radi o vidljivo manjem udjelu zaposlenih u sekundarnom sektoru u Švicarskoj, možemo zaključiti da je švicarska industrija uspješnija. I znači li veći udio primarnog sektora u BDP-u Hrvatske i veću razvijenost primarnih djelatnosti? Veći udio sektor primarnog sektora djelatnosti samo nam govori da je Hrvatska tradicionalno više usmjerena na poljoprivredu, a ne smijemo zaboraviti niti da su prirodni uvjeti mnogo povoljniji za razvoj poljoprivrede u Hrvatskoj nego u Švicarskoj. Time smo došli do kraja ove video lekcije. Lijepo vas pozdravljam, do sljedećeg puta. Doviđenja.